Hvala Isus i Marija, dobran dan poštovani gledatelji, dobrodošli u radosnu vijest Slavonsko-brodske televizije. Dan je gospodnji, 25. nedjelja kroz godinu. Danas nam u svojoj riječi Bog želi darovati novo srce, ispunjeno ljubavlju prema njemu samome i braći ljudima. Isus kao mjerilo za veličinu u životu savjetuje služenje. Promišljat ćemo o tome na početku i današnje emisije, a radosnu vijest dijelimo s našim gostom. U studiju pozdravljam Mateja Jurišića, bogoslova Đakovačko-Osječke nadbiskupije. Hvala Isuse Marija, Mate, dobrodošao. Uvijek hvala. Hvala Ivice na pozivu i pozdravljam sve gledatelje Slavonsko-brodske televizije. Prije svega, kako si? Evo, odlično. Prije svega, hvala ti što si nam došao čak iz Rima. Evo, čuli smo da si došao direktno u Slavonski Brod iz Rima, pa je tim veća privilegija što si nam gost. Evo, kako sam rekao u uvodu, zanimljiva tema današnjeg evanđelja koje čitamo iz Markova evanđelja, dakle odlomak u kojemu Isus svojim učenicima savjetuje služenje. Tko želi biti prvi, neka bude svima poslužitelj. Nekako taj Isusov savjet danas baš i nije u trendu, rekli bismo. Danas eto, svi nekako razgovaraju o tome kako će nešto zaraditi više novaca, dobiti veću plaću, kako se probiti do većeg položaja, kako ostvariti neki uspjeh. Svuda oko nas vlada natjecateljski duh, borba oko prvih mjesta i često hleplje. Pa evo, što je Isus zapravo nama ovime želi poručiti? Pa evo, Isus u odlomku Markova evanđelja započinje sa jednom vrlo interesantnom temom, a to jest govorim o svome uskrsnuću, što je misterij naše vjere, vrhunac. Sveti Pavo čak u svojoj poslanici kaže tko ne vjeri u uskrsnuće, uzaludna je njegova vjera. Znači on tako oštro kaže da želi nam naglasiti koliko je bitno uskrsnuće. Onda Marko donosi apostoli hodaju, idu putem, polaze u put, u hod. I kažu što pričaju međusobno. Ne raspravljaju uskrsnuću. Oni su mogli raspravljati što je to Isus htio reći, što je Isus nama htio poručiti, ali oni raspravljaju o prvim mjestima. Tko će biti najveći među njima? U jednom, mogli bi reći, gledaju svoj interes. Gledaju kako bi, mi danas njih zamišljamo kao neke svece koji su bili savršeni, ali bili su grešni kao i mi. Ali gledali su kako bi mogli dobiti bolja mjesta. Znači, od onoga bitnoga odlaze ono nebitno, kao svaki čovjek od nas. Mi danas, kao vjernici, gledamo one nebitne stvari. Želimo biti uzvišeni, želimo biti bolji od ostalih, ali Isus nas poziva da služimo, jer i On sam je bio Bog. Ako iko bio savršen, to je bio On, a On je služio. Prao je noge učenicima, znao je slušati ljude, bio jedan od nas, znači On je služio. I poslije, na kraju Marko u evanđelju kaže Isus uzme dijete i kaže što god učinite jedan od najmanjih kao da ste meni učinili. Tu mi dolazi primjer svetoga Martina koji je bio vojnik u ono vrijeme i kao što zna ono ucrtano možemo vidjeti u filmovima kako su vojnici imali jedan onaj crveni plaš koji je čak pokrio i konja vojnika, toliko je bio dugačak. I Martin prolazi putem i vidi jednog prosijaka koji štrepi, kojemu je zima i on uzima mač, otkida polovicu svoga plašta i daje siromahu. Na večer Martin dolazi kući i ukaza mu se uskrsli. Sa tim isti odjeven sa crvenim plaštem. I Martin upita, Isuse, što ti radiš tim plaštem što sam ja ogrnio siromaha? Isus odgovara, Martine, onog siromaha kojeg si ti odjenuo, to sam bio ja. Evo, doista da u tom primjeru možemo vidjeti kako u braći i sestrama možemo prepoznati gospodina. Eto, doista, poruka ovog evanđelja je da se trgnemo, da budemo pozorni na Božju riječ, na ono bitno, kako ćemo se spasiti, koja je današnja poruka za Kristova za nas, kako možemo biti bolji vjernici, bolji kršćani, ali ne prva mjesta. Svakako, u crkvi je potrebno ljudi koji će nam služiti, ali služenje uvijek, da napomenem, služenje znači autoritet. Vodstvo znači služiti. Autoritet ne znači komandovati, biti da drugi budu podložni meni, nego znači služiti, služiti u ljubavi. Svakako u crkvi ćemo uvijek imati potrebu ljudi koji će voditi crkvu, oni koji će biti prvi, prvi među prvima, papu, biskupe, kardinale, ali evo nek uvijek naučimo da što god nam dolazi, koji god zadaću imali, da se nikad ne uzvisujemo. Jer tu zadaću smo primili od Ozgor. Mi smo samo poslužitelji. I zato neka nam ta bude uvijek Isus ovo evanđelje na pameti da doista
služimo braći i sestrama, jer služeći braći i sestrama, mi služimo Kristu i njegovoj crkvi. Odlično, da, upravo ta. Bogu na slavu da bude sve. Upravo i u njegovoj slavi puno je zvanih, a malo odabranih. Evo, da našim gledateljima malo objasniš kako i kada si se ti odazvao na Božji poziv, kada je to bilo? Dakle, moje želja da budem svećenik je od ranog djetinjstva, od 6-7 godina kad sam bio dijete, uvijek sam se igrao svećenika. Bakinu haljinu sam izvlačio, oblačio, igrao se. Tu je bilo svašta i krštenja i pričest i misa i sahrana, svega je toga bilo. Tako da je to bio moj jedan, to su bili moji djetinji koraci gdje sam ja doista kao mali počeo se interesirati za Boga, počeo se interesirati za svećenički poziv. Nedavno sam bio susreo se s jednim prijateljem, pa mi kaže, ono, kad su bili mali, pa djeca se voli igrati svačega ratova. I kaže, mi smo se okupili nas 5-6 da si igramo vojnika, pa ono, vojnik ubija jedan drugog, ranji, ovaj si igra doktora i tako. Kaže, a ti si nama rekao, ja ne želim ubijati ljude, vi njih ubijajte, a ja ću njih sahranjivati. Evo, da, da. Tako da je to bio, to su bili neki djetinji koraci. Znači, već od malih nogu sam počeo ministrirati, ići na svetu misu. Ali moj život se mijenja, jer ja u dobi, još u 4. razredu osnovne škole, odlazim u Italiju sa svojim roditeljima, gdje se selim i za mene postaje nova stvarnost. Nova stvarnost gdje upoznajem njihov rad, pastoralni rad u Italiji, ministriram dalje, vodim katehezu, bio sam i u pastoralu mladih na rangu biskupije u Breši, točno, to je jedan grad pokraj Milana, sjeverna Italija. Tamo sam vrlo upoznao dobro raditi sa mladima, pastoral obitelji, to je kod njih vrlo aktualno. I tako da je moj poziv tekao, kad sam završio srednju školu, kod mene je bila sve jača ta želja, to ja kažem, ona ljubav prema Kristu, kao kad momak se zaljubi u curu, pa ne vidi više trenutak, ne može više izdržati dok se ne vjenčaju, dok ne pođu u jednu ljubavnu priču, u jedan ljubavni hod, put. I tako da sam ja, kad sam završio srednju školu, odlučio sam se vratiti u Hrvatsku, u našu Đakovačku Osječku nadbiskupiju i upisao sam se u Sjemenište, gdje sam 2015. godine započeo svoju formaciju, a sada sam trenutno 4. godina. I za mene to odvajanje možda od obitelji, od prijatelja, bilo malo teško, ali mi je uvijek bio na umu stari zavjet, Abraham iz staroga zavjeta, gdje ga Bog poziva. Kaže, idi. On ne zna kud ide, ali on na Božji glas odgovara i ide. Uzda se u Boga. Ide u nepoznato. Tako sam ja sebi rekao, ja idem. Ne bojim se ako sam uz Boga. Ko je uz Boga? Nema se s čega bojati. I na kraju sam uvidio da je ta moja nesigurnost, taj moj strah, recimo poći sam u život bez obitelji, u nepoznato recimo, jer sam otišao vrlo malo u Italiju, ali ta moja nesigurnost je postala najveća sigurnost, a to je sam Bog. Dobro, sad si nekako na relaciji između Italije i Đakova. Ovdje si nekako na domaćem terenu, tu si rođen, tu si odrastao, no nije ti strana sad ni Italije, tamo si na domaćem terenu. Kako je živjeti na toj relaciji? Pa na toj relaciji, vrlo zanimljivo, ja putujem često. Često puta u Italiju posjetim svoje roditelje, posjetim svoju biskupiju tamo, posjetim prijatelje, posjetim grupe koje sam vodio. I tako da, to je za mene vrlo veliko iskustvo i prekrasno iskustvo kad vidim da ljudi lijepo prihvaćaju moj dolazak i da budu jednostavno, kako ima jedna baka u Italiji kad mi kaže, kad tebe vidim, kaže, čitav dan sam sretna. Evo, za mene je to radost da ja jednostavno sa svojim možda dolaskom, sa svojim prisutnošću mogu nekog nasmijat, mogu nekog razveseliti. To ti daje pozitivnu energiju da sve to zapravo možeš da. Evo, sad si došao, kako sam rekli, u uvodu iz Rima. Bio si u Rimu u Vatikanu, dakle, na privatnoj audijenciji kod Svetog Oca. Pohvalio si nam se neposredno pred početak emisije kako je to sve bilo. Pa evo da malo podijeliš gledateljima kako je prošao susret s papom. Pa evo, to je bio jedan susret koji je bio za mene veliko iskustvo. Zahvaljujem monsignoru Alessandru Deriku, sadašnji apostolski nunci u Republici Malti, koji mi je pomogao da
organiziram taj susret. U tom susretu sam susreo Svetog Oca gdje na nekoliko minuta smo uspjeli porazgovarati zapravo o duhovnom, njega su interesirale teme duhovni poziv u Hrvatskoj, odnos Hrvata sa braćom Srbima i tako neke druge teme. Bila je tema i o blaženom Alojziju Stepincu. Ostavio mi veliki dojam oca koji brine za svoje sinove, koji vrlo mu je drago da Hrvatska njeguje kršćansku vjeru, i zasigurno svi su bili u mojim mislima i mojim molitvama dok sam bio kod Svetog Oca. Ispričao si mu naravno kako je o svom pozivu, da, o tome odakle dolaziš, da, tako? Sve. Jel on to saznao? Sve informiran, sve informiran. Poznaje, znači, prilike u Hrvatskoj i sve to. Poznaje. Dobro, prenio si nam i naš pozdrav, tako? Svakako. Dobro. Hvala u svakom slučaju. Evo, vjerujem da je to za tebe jedno zaista bogato iskustvo koje ćeš moći svjedočiti u svom daljem svećeničkom pozivu. No, evo, spomenuo si da u tom pozivu si posebno radio na pastoralu s mladima. Kako ti danas vidiš mlade u crkvi? Koja su tvoje iskustva u tom pastoralu i zašto si se upravo odlučio raditi za mlade i s mladima? Pa evo, mene je uvijek inspirirala osoba Don Bosco. Don Ivan Bosco, dobro. Koji je čitav svoj život radio s mladima. Danas kad kažemo mladi su izgubljeni, mladi ne trebaju Boga, ima istine. Mladi možda udaljuju se od Boga, ali nisu izgubljeni. Don Bosco je vjerovao u to da nisu mladi izgubljeni i on je to i dokazao. Njegova rečenica kaže: uzmite me sve, samo mi dajte mlade. Njegov cilj je bio i želja samo da mlade dovede u raj. To bi bio cilj. A ni danas mladi nisu sigurno puno bolji, ali ni loši nego iz njegova vremena. Danas ja vidim kako, na primjer, u Italiji je malo teža situacija, jer mladi danas tamo hara bogatstvo, dobrostanje, i mladi više ne trebaju Boga. Imaju sigurnost. Imaju sigurnost. Ja kad pričam s nekima, Bog je kao jedna priča iz bajke za koju vjeruju samo mala djeca do 10 godina koja još nisu zrela, i bake i djedovi poslije 80. kad postaju djeca ponovo. Znači, to je jedna bajka, priča za koju mnogi više ne vjeruju i koja je to samo izmišljena priča. Eto tako. Ali u Hrvatskoj meni je vrlo drago da vidim puno mladeži. Puno mladeži koji traže Boga, koji su željni za Bogom. Ja često puta sam prisutan u Međugorju na susretu mladih, Mladifestu. Jedne godine sam bio i tamo sam susreo mnoštvo mladih. Kao bogoslov sam bio već. I to me dotaknulo tako da mladi, bilo jedno 5-6 koji su od mene tražili da malo porazgovaraju sa mnom. Pa to su bile privatne teme, oni su se jako otvorili. I mene to potaklo da razmišljam, ali vidi, ipak mladi nisu izgubljeni. Ipak mladi teže za Boga, ipak mladi traže Boga. Samo im treba pristupiti. Oni žele nekoga, svećenika, tko će biti za njih, tko će ih razumjeti i tko će ih uspraviti na pravi put. Jer danas mladi lako mogu pasti, ali doista su potrebni svećenici koji vole mlade, koji vole mladež i koji će ih povesti Božim putem. Jer stari ljudi, oni su već usmjereni u svoj svijet. Ali mladog čovjeka treba naučiti da živi katolički, da razmišlja katolički, da živi za Boga. Svakako, moja ljubav prema mladima, to je karizma. Što je to danas kad kažemo karizma? Dar. Bog daruje razne darove. Ja imam, na primjer, jednog kolegu Brunu. On je naš orguljaš u Sjemeništu. On svira kao Mozart. Znači, ima svoj talent u glazbi. Ima svoj talent u glazbi. Ali zasigurno, kad smo razgovarali, jedan put kaže, meni bi bilo jako teško raditi s mladima. Meni, da daš orgulje. Ne bi znao svirati. Ja ne bi znao, mogu 20 godina sjediti ispred, ne bi znao. Znači, Bog je dao nekom talent. I kad se prepoznaš u tom talentu, u tom daru, ti osjećaš tu radost. Osjećaš da je to što Bog želi od tebe. Tako ja uvijek s mladima želim, evo, to je moja želja, da čitav život mogu darovati sebe mladima. Da doista mogu odgajati mlade, da ih mogu odgajati kao prave katolike. Da oni doista uzljube Boga, jer vidim koliko su željni Boga i koliko teže za Bogom.
Mnogi od njih su pozvani. Pozvani su na duhovni poziv. Dakle, da, ili u vidu redovnika, redovnice, svećenika. Ne usude se odazvati. Kako im pomoći da se odazovu na Boži poziv? To je vrlo zanimljivo pitanje. Tu mnogo puta postoje prepreke. Uh-huh. Možda i osobne nesigurnost. Puno puta rodbina, uh-huh, roditelji, pritisak. Kad neko već zna kako bi roditelj reagirao, ne usudi se. Uh-huh. Imam jednog prijatelja u Zagrebu. On je redovnik i on je rođen u komunističkoj obitelji. Recimo tako, iako je završio komunizam, ali roditelji su mu bili tako nastrojeni ateisti. I on je bio isto tako odgajan, ali on poslije shvatio, upoznao Boga i krenuo tu nekim putem obraćanja i na kraju odredio da ode u samostan. Mogu se misliti kako su reagirali. Roditelji su mu jako negativno reagirali. Znači, oni su njega isterali iz kuće. On je ošao u samostan. Otac je dolazio u samostan po njega, prijetio je tamo u samostanu da će raznijeti samostan, nek se vrati. Oni dan danas, ja se čujem s njim, nakon 2-3 godine, opće ga ne zovu više, ne pričaju s njim, recimo odrekli su. Ali on je, to je za mene bilo, on je bio tako jak da je on sam rekao, ja idem za Kristom, mene vuče Krist kao magnet, ja idem za njim. Ali puno puta ljudi, mladi se i boje. Mladi se boje. Sjemenište nije nešto savršeno. U sjemeništu postoje i dani kada cvjetaš, dane kada si u krizi, ali uvijek ja, to je bilo moje osobno iskustvo. Puno puta kada ti bude teško, pogledaš na raspelo, na križ, pa pogledaš tu ljubav na križu koja je umrla za mene, ja kažem za mene, koja je umrla za mene i ona te gleda oči u oči i ti jednostavno, tebi se podigne volja i kažeš, Kriste, ja za tvoju ljubav, ja kad gledam tu ljubav na križu, o ljubavi moja na križu koja si razapeta za mene, ja jednostavno ne mogu te ostaviti, nego idem za tobom. Jer ti si toliko ljubio mene da si se popio na križ. Znači, ali, sve je na križu. Sve je na križu. Ali puno puta mladi se boje kako će reagirati, hoće se osramotiti ako ne uspiju. Ali to je sve za ljude. Bog nas poziva. Nikad nemamo 100% sigurnost. Nego moraš probati, moraš pokušati. Da li ćeš ti u braku 100% biti siguran da ćeš do kraja biti vjeran? Možete ona iznevjeri sutra, možda ti nju, ali morate probati, mora biti ljubav. Dubrovački biskup, sada dok je bio rektor, Mate Uzinić, je govorio svojim bogoslovima, kada ono pređakonsko ređenje ili svećeničko dođu pa nisu sigurni. On kaže, to vam je kao kad idete, oni imaju more pa one uvijek koriste primjer s morem. Kaže, kao kad idete na plažu, na more. I ti ne znaš da li je voda hladna ili topla. Tebi kolega može reći uskoči, topla je voda. Ali za tebe možda hladna. Ti moraš skočit, bacit se, uronit u more da bi ti na svojoj koži iskusio da li je voda topla za tebe ili je možda prehladna. Evo, to je, ja mislim, taj primjer da budemo hrabri. Da budemo hrabri i da ne bojimo se jer Gospodin nas poziva. A on, da budemo kao, nemojmo biti kao Petar koji se boji, koji tone u vodi. Pa Isus kaže, što se bojiš, Petre, sa mnom si. Znači, uzdajmo se u Gospodina, uzdajmo se u njega, u njegovu snagu koja će nas voditi i u krizne dane i koja će nas voditi do cilja koji nas Bog poziva. Sigurno imaš nekog od svetaca, ko ti je najveći uzor, spominjao si već i Don Boska. Ko ti je zapravo svetac uzor? Tajna. Čiji se zagovor pouzmeš? Tajna, šalim se. Dakle, meni je vrlo drag Don Bosko. Jedan od dražih svetaca mi je sveti Ivan Marija Vianney, arški župnik. Koji je zaštitnik svih bogoslova, župnika, kapelana. I on je uvijek, ako mogu, govorio, kaže, koliko je svećenik velik. Nije svećenik velik zato što je on, možda je grešniji od ostalog naroda. Ali on kaže, Bog se pokorava svećeniku. Kako? Kaže, ja pružim ruke na oltar pod pretvorbom. Ne dolazi Bog kad on hoće, nego kad mu ja kažem, kad ja ruke pružim. Što on želio s tim reći? Želio reći koliko je veličina svećeništva. Sveta Terezija od djeteta Isusa je ljubila stope gdje je svećenik prolazio. Pa kažu njoj, zašto to radiš, jesi luda, šta ti je? Kažu, tu je prolazio Kristov sluga. Znači, koliko je svećenik danas biti velik? Obitelj biti danas laik je isto jako veliko. To je Božje poslanje. Ali biti svećenik koji ti djeluješ in persona Christi, u ime Isusa Krista koji opraštaš. Arški župnik isto rekao da nema svećenika, nema nam spasenja. Zašto? Neće nas on spasiti, svećenik. Ali nema krštenja, ne postajemo djeca Božja. Nema pokore, ne mogu se ispovijedati, grijesi mi ostaju. Tko će mi dati tijelo Kristovo? Tko će mi dati bolesničko pomazanje? Dakle, svećenik je tu onaj koji djeluje u osobi Isusa Krista.
Zato molimo za svećenička zvanja. A jedan uzor koji bi ja rekao na vrhuncu, što sam mi pitao svetaca, je Blažena Djevica Marija. Znači, ona mi je na prvom mjestu kao majka. Ona je najbrži put do Isusa. Ona mi je najbrži put do Isusa. E, to je lijepo. Gledao sam jedan put na Facebooku. Bila je jedan kao crtež. Kažu, Sveti Petar, posljednji sud, ovaj kaže ti ćeš u raj, ti ćeš u pakao, ti vamo, ti tamo. A Isus dolazi, kuca Petru, kaže, Petre, stani malo previše u raju, bacuješ, nema više mjesta. Kaže, moj Isuse, kaže, to reci svojoj majici, koja skrivečki ubacuje kroz prozor dok ja ne vidim. Aha. E, to je slikovito, ali želi reći koliko Marija nas ljubi, koliko nas ona voli. Kao majka svoju djecu. Kao arški župnik isto je rekao, kaže, tko se uzda u Mariju, tko se moli Mariji, njemu je spasenje zagarantovano. Jer Marija doista, ona je naša odvjetnica, ona je naša zagovornica, ona je naše sve. Ona je majka. I ona nam može biti uzor, ona koja je bila hrabra, koja je znala reći, da, evo me gospodine, evo službenice, neka bude po riječi tvojoj. Ona koja nije u ono vrijeme znala ni muža zatrudnjeti u ono vrijeme bez muža. To je bilo čudno, opasno. Ali ona je znala reći, evo me gospodine, nije tako, neka nam ona bude uzor za sve oni, za duhovni poziv. Predajmo njoj našu želju, naš poziv da slijedimo njezinog sina. Ona će nas zagovarati i ona će nam doista biti uzor. Ona je uzor koji je znala reći bez straha, uzdati se u gospodina i reći, da, evo me gospodine, ti čini od mene što želiš. Za kraj, Matej, evo tvoja poruka svim gledateljima, svim mladima napose koji nas sada gledaju. Kako gledati Božjim očima sebe i svijet oko sebe? Kako otvoriti srce za i gospodina i za brata čovjeka? Pa evo, kao kraj volio bih poručiti otvoriti srce Božjoj riječi. Živjeti evanđelje. To evanđelje koje će nas dovesti do spasenja. Puno danas ljudi ne trebaju drugog čovjeka. Danas svako neko živi u svom svijetu, u svom, recimo, egoizmu. Ali doista biti vjernik znači ljubiti Boga, ljubiti u bratu, u sestri. Ali onda susresti Boga u nedjeljnoj svetoj misiji, u Euharistiji. Danas puno puta znamo reći, čuti, ja sam vjernik, ali ne idem, nisam išao na misu od Božića. Zapravo biti vjernik, što znači? Biti vjernik znači, Bože, ne samo da ja vjerujem da ti postojiš. Danas mnogi vjeruju u svašta, u razne bogove. Ali vjerovati znači, ima Bog od tog što ja vjerujem što on postoji. Vjerovati znači, Bože, ja vjerujem da ti postojiš, vjerujem u tebe i čitav svoj život stavljam u tebe i u tvoju volju. I doista da se susretnemo u nedjeljnoj svetoj misiji sa živim Bogom, da se susretnemo u njegove riječi i da doista živimo za Boga i gledajući, pomagajući bratu čovjeku, jer doista u braći i sestrama možemo prepoznati Krista, a prepoznavajući Krista mi ćemo ljubiti i brata čovjeka i njegovu crkvu. Kao što je to Martin učinio sa da, siromahom. Kao što je Martin učinio sa siromahom, ne gledajući tko je bio i ne znajući da u tom siromahu će prepoznat svog uskrslog spasitelja. Matej, hvala ti lijepa. Hvala što tebi. Što približio, isto radosnu vijest. Hvala tebi. Poštovani gledatelji, Matej Jurišić, bogoslov Đakovačke osječke nadbiskupije, bio nam je gost u Radosnoj vijesti. Hvala vam još jednom, hvala i vama što ste nas gledali. Neka vas ta ista Radosna vijest prati i kroz naredni tjedan. Budite s nama i sljedeće nedjelje u isto vrijeme. Do tada, lijep pozdrav.